Svi mi gradski zastupnici igramo u istom timu, timu Gradske skupštine, gdje su nas odabrali građani našeg grada kako bismo za njih ostvarili rezultat koji priželjkuju. Promicanje i zaštita javnog interesa naših sugrađana, bit će moja glavna vodilja u organizaciji rada i upravljanju poslovima Gradske skupštine. Dolaziti do najboljih odluka i opravdati povjerenje Zagrepčanki i Zagrepčana koji su nam iskazali na nedavnim izborima. Svi mi zajedno, kao i svi građani grada Zagreba, smatramo da grad može bolje. Da se u njemu može kvalitetnije živjeti. Da se njime može efikasnije i poštenije upravljati. Hvala vam lijepo. Hajde, odi.